Nikad nisam znao koliko sam jak, sve dok nisam oprostio nekome kome čak nije ni žao i prihvatio izvinjenje koje nikad nisam dobio. Ne tuguj, prijatelju moj, to je glavno i najvažnije. Ne žuri, ne brini mnogo. Sve će doći u svoje vrijeme i bit će dobro samo po sebi. U životu postoji bezbroj šansi, suviše brinuti znači gubiti vrijeme. Moraš se privići na malo tuge u životu. Nećeš znati šta je prava sreća ako je ne budeš imao sa čime uporediti. Prvo te ignorišu, onda ti se smeju, onda te biju i onda pobeđuješ. Hrabar čovjek nije onaj koji se ne osjeća uplašeno, nego onaj koji nadvlada taj strah. Sreća nam uvijek daje prijatelje, ali nesreća ih proverava. Život nije problem koji treba riješiti, već stvarnost koju treba doživjeti. 4 se stvari ne mogu vratiti. Izgovorena riječ, izbačena strijela, protekli život i propuštena prilika. Šta te to toliko boli u tvom životu da misliš da će proći ako mene povrijediš? Do kraja života upoznavat ću ljude, a nikada ih upoznati neću. Uvijek će me zbunjivati neobjašnjivošću postupaka. Kao što dobro iskorišten dan dariva ugodan san, tako i dobro proživljen život dariva smirenu smrt.